Mustafa popravlja Juga iz 1988. godine. Doskora je bio u uvoznom stanju. Ovo je jedno auto od penzionera iz Kaknja kome je crkao motor. Sad ćemo mu ubaciti drugi jer je ovaj produvao i počeo miješati vodu i ulje. Mnogo više posla ima na Fići starom gotovo 40 godina. Ovo je novi dio za Fiću, znači odrađen. Polosovina Fići. Ona služi za prenos pogona, znači smjenjača na točkove. Ovo je vozilo zastava 750, ovo je došlo na komplet restauraciju. Popravlja i restaurira samo zastavina vozila. Za sebe kaže da je njihov ovlašteni serviser sa ½ miliona rezervnih dijelova. Zato što moje mušterije većinom znaju i prijatelj da imam najveći lager zastavnih dijelova. Samo zastavnih dijelova. Ja sam bukvalno što kažu od malih mnogo uvijek se bavio znači zastavnim vozilima i crtao to i vozio. Evo ovdje smo izvršili zamjenu motora, ubacivanje, sve ostao još samo rezervni točak. Ovo je jedinstven primjerak u Bosni i Hercegovini registrovanog Juga kabrioleta. Na restauraciju čekaju i druga vozila koja su iz fabrike u Kragujevcu izašla prije nekoliko decenija. Oni većinom žive u inostranstvu i odmah, znači u Americi, Irskoj, Njemačkoj, Austriji. Nema odakle, nema vozila, vlasnika vozila koja se nalaze na servisu. Mustafa je automehaničar i profesionalni vozač. Djelimično je zadovoljan zaradom u radionici. Teško se može živjeti, može se zaraditi solidno, da nisi na ulici i ostalo. Ovo je više ljubav prema ovim vozilima. Eto, šta imaš od toga? Sve. Bez obzira na dugogodišnju ljubav, razmišlja o odlasku u inostranstvo, ali kaže i da neće pakovati kofere i pokretati auto dok ne završi popravke i restauracije preostalih vozila.